Odaberi nešto. Domaće životinje. Krava. Konj. Kokoš. Pjetao. Divlje životinje. Medvjed. Majmun. Lav. Tko gdje živi? Pronađi divlje životinje. Deva. Klokan. Konj. Zebra. Nilski konj. Krokodil. Pronađi tko živi na livadi. Leptir. Mrav. Pčela. Komarac. Miš. Pronađi tko živi na livadi. Pronađi tko živi na... Pogodi tko se tako glasa. Slon. Pjetao. Kokoš. Puran. Ovca. Pogodi tko se tako glasa. Lav. Otkri tko ovdje živi. Otkri tko ovdje živi. Otkri tko ovdje živi. Spoji parove. Složi sliku. Bojanka.